U špici rukometnog prvenstva kultura je bacila rukavicu sportu i to kroz program koji se održava u 28 gradova Hrvatske. Riječ je o Noći muzeja. Dok se odvijao dvoboj na relaciji kultura protiv sporta, pravi povijesni dvoboj simuliran je u Povijesnom muzeju Zagreba u sklopu izložbe Pištolja i revolvera. I to naravno za obranu ženske časti. Smatram da bi se stvarno trebali muškarci boriti za žene, jer mislim da u zadnje vrijeme žene su preuzele tu ulogu od muškaraca i u biti žene se počinju boriti za muškarce. Podijelila se publika, vidimo ovdje puno žena, doduše to je rublje, mada bi ja bila sretnija da je tu došlo puno više muškaraca. Dok se većina muškaraca znojila pred malim ekranima, dame su uživale u reviji povijesnog donjeg rublja, za koje tvrde da je seksipilnije od današnjeg. Ja ne znam, meni su ove gaće pumparice sa rupom ovak tu odozada koja se nježno otvori kad se zatalasa prilikom vordanja kukovima. To je seksi. A tangi su toliko očite da nisu seksi. Evo meni očite, oprostite proizvođače tangi i dalje ćete ih prodavati. Revija se odvijala u Muzeju grada Zagreba, zajedno sa izložbom fotografija Mare Milin. No mnogima to nije bila posljednja destinacija u ovoj noći. Pa ja ću još danas u neki muzej, nisam ja gotova. Nismo ni mi sa našim pregledom. Nastavljamo sa Pulom, gdje su se ekskluzivno ovom prigodom znatiželjnici mogli spustiti ispod površine. Ne znamo da li je to zbog toga što su ovo zabranjene, tako reći, prostori, ljudi ih nisu vidjeli u gradu, ali iznimno posjećeno više nego što smo uopće očekivali. U Rijeci samurajski čepovi, ruska čajanka, izložba iseljeništva i animirani filmovi. Najdulja muzejska noć u Riječkom muzeju starih računala i informatičke tehnologije Pick and Poke u potpunosti je nadahnuta filozofijom Leta 3. Predstavljen je prvi hrvatski android koji, kako kažu, odgovara na sva pa i ona najteže životna pitanja. Zamirisao je i kineski čaj po predaji star više od 4000 godina. Mi smo organizirali dvije vrste takozvanog samurajskog čaja, jedan za prekaljanje ratnike, drugi za manje prekaljanje ratnike. Energija od tih čepova koja se dobiva, kako se već dobiva, vjerojatno to svi znamo, je pretočena ovaj čaj i taj čaj i ta energija dijeli se posjetiteljima na Noć muzeja. U sasvim drugačijem muzejskom ambijentu Vile Ružić večer je bila u znaku ruske čajanke. Gosti iz Rusije, Alisa i Mitija, uz babuške i ruske slastice pričali su o tradiciji ruskog čaja i samovara. U muzeju grada Rijeke velika gužva. Uz Kastavsku belicu izložba Amerika mnogima je dočarala iseljeničko doba kada su preko Atlantika u obećanu zemlju pohrlili milijuni ljudi. Strip, ilustracija, dizajn i Damir Urban obilježili su Virovitičku noć muzeja. Virovitičani su, za razliku od ostalih Hrvata, Noć muzeja održali dan kasnije. Razlog? Obveze svjetski priznatog grafičkog dizajnera Mirka Ilića, čija je retrospektivna izložba Strip, ilustracija, dizajn, multimedija 1975. do 2008. oduševila mnogobrojnu publiku. Mirko je samo zbog izložbe koju je postavio autor istoimene monografije Dejan Kršić iz New Yorka, gdje živi i radi posljednjih 20 godina, stigao ravno u Viroviticu. Primijetili se da je to jedno pitanje koje u zadnje vrijeme često dobijamo, a to je zakaj je Virovitica? Zato što su me pozvali. Vrlo jednostavno. Događaj koncertom upotpunio Damir Urban. Omot za njegov novi CD, koji će, usput rečeno, uskoro ugledati svjetlo dana, potpisat će upravo Mirko Ilić. Do suradnje došlo na našu inicijativu jer sam ja fan Mirka Ilića još dok sam bio klinac i dok je on još bio klinac i dok je još crtao, dok mu se još dalo crtati. Tako da, s obzirom da sam ja počeo kao strip crtač, pa onda nešto sliko, pa svirao, on mi bio i kasni uzor samim time što je prestao crtati, kao po meni najbolji crtač ove bivše države. Sve u svemu, kulturni događaj kakav Virovitičani ne pamte u posljednjih 15 godina. Šarolika ponuda 70 hrvatskih muzeja privukla je čak 140.000 ljudi u muzeje. Je li to dokaz da je karta za muzeje skupa ili smo pak podložni propagandi?